Na 21. redovnoj sjednici 7. saziva općinskog vijeća Doboj Istok prihvaćena je odluka kojom se daje saglasnost za pružanje vodnih usluga. Pred vijećnicima su se našli nacrti odluka o budžetu općine i njegovom izvršenju za 2023. godinu. Nacrti su prihvaćeni bez rasprave uz dodatno obrazloženje načelnika općine Kemala Bratića. Usvojeni nacrti idu u javnu raspravu. Vijećnici su danas razmatrali i prihvatili informaciju o izvršenju budžeta općine za 9 mjeseci ove godine. U nastavku je održana svečana sjednica u povodu 25. novembra Dana državnosti BiH. Na svečanoj sjednici prigodan referat je izložio profesor Haris Mujić. Čestitke uputio i načelnik općine Kemal Bratić. Potom su brojne delegacije položile cvijeće na centralno šehidsko spomen obilježje u Klokotnici i šehidsko obilježje u Velikoj Brjesnici. Delegacija općine Doboj Istok će posjetiti i Kotu Mačak na području općine Kladanj, gdje će položiti cvijeće na spomen obilježje poginulim borcima Armije Republike BiH, među kojima ima i boraca iz Doboj Istoka.